Ko je zapravo Srđan Predojević? Kako je iz skromnih početaka postao osoba čiji život intrigira mnoge? Koje tajne i prekretnice oblikuju njegovu priču koju publika još nije potpuno upoznala? U ovom videu vodit ćemo vas kroz ključne trenutke života Srđana Predojevića, otkrivajući izazove, uspjehe i neispričane detalje koji su oblikovali njegov put. Pripremite se za priču koja će vas uvući, fascinirati i natjerati da sagledate život ove izvanredne ličnosti iz potpuno novog ugla. Izvan sjene njegovih javnih nastupa, život Srđan Predojević oblikovao se kroz niz izazova i prekretnica koje su rijetko bile vidljive široj javnosti. Rođen u skromnoj porodici u jednom od mirnijih dijelova Sarajeva, već od malih nogu pokazivao je radoznalost i duboko promišljanje o svijetu oko sebe. Dok su vršnjaci često tražili zabavu ili trenutna zadovoljstva, Srđan je provodio sate čitajući knjige, koje su širile njegove horizonte i oblikovale njegovu viziju života. Njegova radoznalost i kritički um primijetili su nastavnici, ali i članovi porodice, često komentarišući kako ovaj mladić posjeduje rijetku sposobnost da sagleda stvari dublje nego njegovi vršnjaci. Prve indicije njegovog potencijala pojavile su se u školskim projektima i debatnim natjecanjima gdje je njegov analitički pristup i sposobnost artikuliranja složenih ideja često osvajala pohvale. Iako je većina vršnjaka bila fokusirana na lakše i površnije teme, Srđan je pokazivao sklonost ka razmišljanju o etici, društvenim problemima i globalnim pitanjima, što je kasnije postalo prepoznatljiv znak njegovog profesionalnog puta. Njegov prijelaz iz anonimnosti u javni život nije bio trajan niti jednostavan. Početni koraci bili su obilježeni iskušenjima i nesigurnostima, uključujući i prilike koje nisu uvijek bile po njegovom ukusu ili nisu odražavale njegovu viziju. Ipak, ta iskustva su mu omogućila da razvije izuzetnu otpornost i sposobnost da u složenim situacijama zadrži fokus na svojim ciljevima. Postojali su trenuci kada su odluke koje je morao donijeti činile granicu između profesionalnog rasta i stagnacije, a svaki njegov izbor pokazivao je dubinu promišljanja i strpljenje koje rijetko ko posjeduje. Detalji iz njegovih ranih godina koje su sada postale javno poznate uključuju prijateljstva koja su mu oblikovala karakter i mentorstvo koje je prihvatio izvan školskih okvira. Njegova sposobnost da prepozna vrijednost tih odnosa i da iz njih crpi učenje bila je ključna za njegov kasniji uspjeh. U jednom intervjuu, kojeg su tada rijetko primijetili, Srđan je nagovijestio koliko su ti rani utjecaji definirali njegovu etiku rada i integritet, iako publika nije tada mogla u potpunosti sagledati značaj tih riječi. Kako su godine prolazile, njegova upornost i vizija doveli su ga do prvih značajnih profesionalnih prilika, koje su polako, ali sigurno gradile njegovu reputaciju. Čak i u trenucima kada su se pojavile prepreke, bilo u obliku konkurencije ili izazova unutar medijskog okruženja. Srđanova sposobnost da ostane pribran, promišljen i strateški orijentiran uvijek ga je iznova postavljala na put prema uspjehu. Njegova sposobnost da balansira privatni i javni život također je bila ključna. Iako je srž njegove priče profesionalna, detalji o tome kako je gradio odnose unutar porodice, prijateljstva i mrežu podrške sada otkrivaju koliko je ta stabilnost bila presudna za sve što je postigao. Od ranih dana u Sarajevu pa do trenutaka kada je postao prepoznatljiv u širem regionalnom medijskom prostoru, Srđan Predojević je uvijek težio da djeluje sa svrhom i integritetom, svjestan da svaki korak oblikuje njegovu priču. Kako se njegova priča razvija dalje, svaki segment njegovog ranog života, svaki odabir i iskustvo
koje je oblikovalo njegov karakter, sada se može sagledati kao nužni dijelovi slagalice koja čini život Srđan Predojević. Priču o osobi koja je iz anonimnosti izgradila ime i utjecaj kroz duboko razumijevanje svijeta oko sebe i vlastitog mjesta u njemu. Kako je Srđan Predojević odrastao i oblikovao svoje stavove, tako se počela javljati i prilika da njegov rad bude prepoznat izvan kruga bliskih prijatelja i mentora. Prvi značajniji koraci u javnom prostoru nisu bili trenutni ili slučajni. Oni su rezultat godina promišljanja, posvećenosti i preciznog rada na svakom detalju svog izraza. Kada je dobio priliku za prvi veći intervju u sarajevskom medijskom prostoru, Srđanova pripremljenost i sposobnost da artikulira kompleksne ideje odmah su privukle pažnju urednika i kolega. Ova epizoda, koja se tada činila rutinskom, pokazala je da iza mirne vanjštine postoji osoba s izuzetnom sposobnošću analize i komunikacije. Jedan od ključnih trenutaka koji je dodatno podigao njegovu reputaciju desio se kada je preuzeo uređivačku poziciju u jednoj od vodećih regionalnih televizijskih kuća. Premda mnogi nisu očekivali da će mladi profesionalac sa skromnim iskustvom uspjeti upravljati složenim timom i odgovornosti koje dolaze s takvom funkcijom. Srđan je pokazao sposobnost organizacije, strategijskog razmišljanja i vođenja s autoritetom koji nije nametljiv, već prirodan. Njegov pristup nije bio zasnovan na kontroli, već na mentorstvu i podsticanju kreativnosti unutar tima, što je ubrzo rezultiralo vidljivim profesionalnim uspjehom. Detalji o tome kako je već u mladosti pokazivao sposobnost balansiranja između različitih zadataka, te kako je pažljivo birao suradnike s kojima će raditi, sada se mogu sagledati kao prvi pokazatelji njegovog budućeg stila rukovođenja. Ljudi koji su radili s njim u tim periodima ističu njegovu sposobnost da uočava talente kod drugih, ali i da prepozna kada je potrebno povući se i procijeniti situaciju prije donošenja odluke. Prva javna priznanja počela su se nizati kada je njegov urednički i producentski rad donio vidljive rezultate. Povećan broj gledanosti programa, pohvale kolega i medijskih kritičara, te pozivi da sudjeluje u projektima koji su ranije bili rezervirani samo za iskusnije profesionalce. Upravo tada postaje jasno da njegova karijera nije slučajna. Svaki korak, svaka odluka i svaki izazov s kojim se suočio u prethodnim godinama bili su temelj na kojem se gradio njegov uspjeh. Njegov utjecaj ubrzo se proširio i izvan lokalnog medijskog kruga. U regionalnim centrima poput Banja Luke, Zagreba i Beograda počelo se govoriti o Srđan Predojević kao o osobi koja posjeduje sposobnost da balansira između profesionalnog integriteta i inovativnog pristupa, što je rijetko u medijskom svijetu. Svaka njegova odluka, svaki projekt koji je prihvatio, pokazivao je da razumije kako izgraditi dugoročan profesionalni utjecaj bez kompromisa s vlastitim vrijednostima. Kroz sve ove faze postaje jasno da trenutak kada je Srđan Predojević stekao široku slavu i profesionalni uspjeh nije bio slučajan. To je bio rezultat godina predanog rada, strateškog razmišljanja, sposobnosti da uči iz svake situacije i, što je možda najvažnije, integriteta koji je uvijek držao u središtu svoje profesije. Svaka nagrada, svaka pohvala i svaki medijski istup koji je kasnije ostvario mogu se sada sagledati kao logična posljedica tih ranih iskustava i karakternih osobina koje su ga vodile kroz cijeli život. Uz sve profesionalne uspjehe, privatni život Srđan Predojević uvijek je bio pažljivo čuvan i balansiran. Njegovi roditelji, iako su u početku skromno živjeli u Sarajevu, ostavili su dubok trag u njegovom karakteru. Otac je bio stup discipline i vrijednosti, dok je majka
pružala toplinu i emocionalnu sigurnost, omogućujući mu da razvije osjećaj odgovornosti, ali i empatije prema drugima. Taj spoj različitih utjecaja oblikovao je njegovu sposobnost da balansira između karijere i privatnog života, ali i da razumije važnost obitelji u svakom aspektu života. Kada je osnovao vlastitu porodicu, Srđan je primijenio iste principe koje je naučio od roditelja. Život sa suprugom i djecom odvijao se diskretno, daleko od reflektora i medijske pompe, što je omogućilo njegovoj djeci da odrastaju u stabilnom i podržavajućem okruženju. Prema novim pričama, koje su nedavno izašle u javnost, Srđan je bio aktivan u svakodnevnim izazovima roditeljstva, od učenja, vođenja razgovora, do sudjelovanja u hobijima svoje djece, pokazujući da njegova pažnja prema detaljima nije rezervirana samo za posao, već i za porodicu. Detalji iz njegovog privatnog života, koji su do sada rijetko bili poznati, uključuju rituale i male navike koje je sačuvao sa suprugom, zajedničke šetnje, čitanje ili diskusije o važnim životnim temama. Sve su to elementi koji otkrivaju koliko je Srđanova pažnja usmjerena na stvaranje toplog i uravnoteženog doma. Iako su rijetko medijski eksponirani, ti trenuci sada pružaju uvid u čovjeka koji, pored javne slike uspješnog profesionalca, njeguje i duboke porodične vrijednosti. Ako te ova priča dirnula, ili si otkrio nešto što te natjeralo na razmišljanje, ili jednostavno želiš saznati više ovakvih priča, nemoj to zadržavati i varati samo za sebe. Podijeli ovaj video sa prijateljima koji također cijene inspirativne i iskrene emocije. A ako to još nisi učinio, pretplati se na kanal i uključi obavijesti kako ne bi propustio naredne